Ovoga puta sa mnom je veličasni Saša, moj prijatelj i brat, vjeri u Kristu, svećeništvu. I evo sad dok je bilo evanđelje, slušali smo, kako kaže, trudite se da uđete na uska vrata, i onda sjetio sam se jedne anegdote koja je bila. Posjetili smo jednu Sašinu prijateljicu. Ta žena živi jedan put vjere, ovako malo intenzivniji, i ona odvaja svu desetinu od svojih prihoda i daje u crkvu desetinu svaki mjesec. I onda ona rekla, evo već par mjeseci nisam uspjela odnijeti desetinu u crkvu, valjda je to vas čekalo i želim ja sad dati tu desetinu za djecu u Boliviji. I donese ona kovertu i preda mi tu donaciju za djecu u Boliviji, a veličasni Saša kaže, a za moju djecu u New Yorku? A ona kaže, a šta za tvoju djecu u New Yorku? Kaže, pa i moja djeca u New Yorku pate ako nemaju zadnji iPhone, zadnji broj iPhone. Uvijek ima nekakva patnja, nekakva potreba, želje, čežnja, ali ono što često puta zapravo doživljavam, da možda toga nismo ni svjesni kako nam je dobro u životu, a tek u susretu s drugima možemo otkriti kako nam je u životu i možemo proizvesti prvi osjećaj u sebi i u srcu, a to je osjećaj zahvalnosti za sve ono što je. Ja mislim da je to najbitnije, osjećaj zahvalnosti, da čovjek bude duboko Bogu zahvalan za to što ima i za to što Bog mu daje svakodnevno. Ja uvijek kad molim, onda molim ovako, kažem, Gospodine, hvala ti za dar života, hvala ti što si mi dao još jedan dan života, ali druga stvar, vrlo bitna, hvala ti za dar vjere, da ja znam da ja nisam sam ovdje na ovom svijetu, nego da me tvoja očinska ruka prati i vodi. Zamislite koliko beznadnih i teških situacija u svijetu i u životu mnogih ljudi. I evo jedan nemili događaj, slušali ste o tome prije mjesec i pol, dva, kako se jedan svećenik oduzeo život u Italiji i tako dalje. Molimo uvijek za njegovu dušu i za sve one koji se oduzimaju život, ali da ja to kažem, da je taj svećenik možda svaki dan 15 minuta bio nasamo s Isusom i razgovarao s njime, nikada do toga ne bi došlo. Ima nešto što mi u svome životu živimo, a to je vjeru kao privjesak. Vjera nije privjesak. Mi živimo i radimo u svom životu kroz tjedan što radimo, a onda nedjeljom ćemo doći samo na svetu misu. Ali ta sveta misa mora itekako prodrijeti naše biće i organizirati naše misli, riječi, djela prema riječi Božoj. I to je ono što smo slušali danas u evanđelskom odlomku, kad pita Isusa koliko je onih koji će se spasiti. A Isus ne želi govoriti ni puno ni malo. On to ne želi reći. To ovisi o svakome od nas. Kako kaže jedan propovednik, kaže, Bog koji nas je stvorio bez nas, ne želi nas spasiti bez nas, nego u našoj ruci isto tako naše spasenje. I onda kaže Isus, trudite se ući na uska vrata. Trudite se. Znači, taj kršćanski život iziskuje iz mene jednu žrtvu, jedan pokret, nešto što nije lako, ali iziskuje od nas jedan napor kako bi te kršćanske vrijednosti bile žive u mom životu. A to je ljubav prema Bogu i ljubav prema bližnjemu, koja se očituje u konkretnim djelima. Mene je upravo taj trudite se ući na uska vrata, mene odvelo do Bolivije. Tamo sam već 10. godinu u misijama, u jednoj župi koja broji 50.000 stanovnika. Župa koja ima 23 sela ili mjesta. Ljudi su većinom siromašni, zemljoposjednici, nadničari na velikim farmama ili na poljima. I većina njih je siromašna. Ali sad imamo posla
zato što sjeće šećerne trske, tamo je skoro sve zasađeno u šećernu trsku. Ali kad nema više sjeće te šećerne trske, nema posla. I onda ljudi od Božića, negdje od prilike tako, pa do nekih 5. mjeseca, kad idete po selima i pitate, ja namjerno ulazim u kuće ili tamo hangare gdje žive i pitam, a što ste danas kuhali? I onda mi pokažu nekakvu čorbu od krompira pod navodnicima i ako mogu kupiti kostiju, da im malo da okusa, ili rižu. Ja kažem, hoće biti danas jedno jaje? Nekad kaže da, nekad ne. Rižu, iako imaju jedno jaje da ga ubaca unutra. Pile ili kokoš, to će već biti onako za nedjelju ili kad ima. Kad vidimo kako ljudi žive, onda ti to još više daje jedan poticaj da i ti gradiš za te ljudi, da im pomogliš u njihovom životu, ne samo da bi im dao nešto za jest, nego upravo želiš podići jedan standard života tih ljudi, a to ide kroz odgoj. I upravo ono što je najbitnije u našem radu, u misijskom radu, je rad sa djecom i mladima. Zato što ta djeca i mladi, njih se još može ispraviti. A ovi stariji, kako kaže uzrečica, teško ispraviti krivu drinu. Kad neko uzme nekakav tok života, onda ga teško popravljaš. I evo jedan detalj, dolazi mi prije nego što ću krenuti na godišnju, dolazi jedna žena i kaže, prije nego što smo se vjenčali, muž i ja smo imali 3 djece, ali ja sam otkrila da je on, pored ove djece koje imao sa mnom, imao 3 djece sa 3 druge žene. I ja sam mu to oprostila, zbija sam u srcu mu oprostila i ušli smo u brak i godinu dana nakon što smo u braku, rađa se još jedno dijete sa strane. To je situacija koju mi živimo u Boliviji, gdje 90% parova uopće nije vjenčano, 70% djece raste bez prisustva biološkog oca. Kad vi slušate njihove ispovjedi tamo djece, onda kaže mrzim oca. Ali ga možda nisu nikad ne upoznali. Ili ako su ga upoznali, bio je nasljednik ili tako dalje. I onda među tom djecom i mladima bude svega. Ja kažem, ne možemo mi osuđivati mlade koji će biti možda delikventi, nego se trebamo pitati što se dogodilo u njihovom djetinjstvu, što je to ranilo njihovo srce i da se oni tako sad ponašaju. I ne mogu kritizirati ako nisam i sam sebe ugradio u izgradnju boljega svijeta. I upravo tu, u toj jednoj takvoj stvarnosti pokušavamo, ja znam da je to kap u moru, ali more je sačinjeno od puno kapi. I bitno je svako naše zalaganje, svaki naš entuzijazam koji nam Bog daje i koji se pretvara u djelo. Evo, na primjer, imamo tamo u misiji pomoć u obrazovanju za djecu koja su zanemarana, roditeljski zanemarana segment. Roditeljima je svejedno da li dijete išlo u školu ili ne išlo u školu. Kako će ocjene imati? Ja sam slušao ovdje kako djeca čitaju, jako lijepo čitaju, a tamo imate djecu koja u 3. razredu osnovne škole ne znaju napisati svoje ime i prezime ili zbrojiti dvoznamenkaste brojeve. Ne znaju. Zato što ih samo puštaju, jer ima jedan naputak ministarstva, samo puštajte djecu, nema padanja. Isto tako u ministarstvu zdravstva imaju jedan naputak, spustili su ljestvicu neishranjenosti, što u drugom normalnom svijetu dijete neishranjeno, već u Boliviji je još uvijek dobro. U Boliviji je još uvijek dobro. I živimo u konstantnoj socijalističkoj laži i ne možemo se izvući iz toga. I upravo mi želimo jednim projektom za 250 djece pružiti svaki dan dodatno obrazovanje i jedan obrok dnevno. Djeci koja često puta ne dožive da imaju obrok u svojoj obitelji zato što su roditelji na polju rade ili jednostavno druga djeca su došla prije od braće, sestre i koje su možda bilo. I tamo nećete doživjeti da će vam roditelji kuhati za dodatno tome koje je došlo kasnije u školu. Toga nema. I 250 djece, ja imam otprilike za 60 djece stipendije. Ne volim ja tako umstva, zato što onda ljudi kažu dobili smo pismo od djeteta iz Bolivije,
neko treba prevesti to pismo, a ja imam 60 do sada kumstava, a imam 250 djece. Meni uopće nisu bitna tolika ta kumstva, nego želim svoj djeci moguće pomoći tamo koji su u mojoj misiji i kojima mogu nastupiti. S druge strane imamo bolesnike koji, kad vidite situaciju da su ljudi odbačeni i prepušteni sami sebi. Isto prije što će doći ovamo, zvali su me u 10 sati navečer da krstimo jednoga maloga, 3 godine, ja sam otišao tamo u njihovu kuću, pitam što je sa dječakom, kaže, pokušavamo naći rješenje, ne znamo što mu je, sad je dječak je bio 3 godine, sad je bio na tečenju, ja ga hoću malo pomilovat, on plače ovako, boli ga, sve na dodir ga boli. Ja kažem, dobro, krstit ćemo ga, oni imaju malo toga magijskoga, onako misli, evo sad će ga svećenik krstiti, pa će sve biti dobro. Ja kažem, dobro, krstit ću ja to dijete, ali ga odmah vozimo u bolnicu. I kažu, ne, nećemo ići u bolnicu. A zašto ne želi ići u bolnicu? Zato što mi odnesemo to dijete u bolnicu. Daće nam liječnici recept, a oni nemaju novaca da kupe lijekove. I onda su oni kao mirni u svom srcu krstili su dijete, napravili su smogli i ostavit će to dijete da vam treba. I onda sam rekao, nema šanse, ja ću se podmiriti sav trošak za lijekove i sve što treba za to dijete, idemo ga nositi. Jednostavno odnijeli smo i protiv volje roditelja, odnijeli smo to dijete u bolnicu i još uvijek je malo živo. Ali kad vidite kako na jednu taj dečak je mogu umrijeti, a sad ima priču da ispriča svoj život. Ima priliku da ispriča svoj život. Kad vidite da malim stvarima možete mijenjati živote, to je nešto prekrasno što ti daje jednu snagu, jedan elan da radiš još više i više. Isto na blagdan duhova, to sam pričao, prije blagdana duhova imao sam jako puno posla i subotu prije duhova sam imao cijeli dan posla i onda navečer došla večer, ja sam mogao reći, ja sam umoran, ja idem spavati. Ali sam ostao u crkvi sa vjernicima, cijelu noć smo mi proveli u molitvi slavljenju Boga. Cijelu noć da dočekamo blagdan duhova. I ujutro istuširao sam se i nastavio sam kod da sam spavao. Išao sam po filijalama, slavio mise cijeli dan i navečer kažem, sad idemo siromahe obilazati. Jer ne možemo mi reći, evo ja sam se sad napunio Duha Svetog, meni je super, Bog mi je dao mir i čao džaci. Ne. Sad idemo dalje, idemo tim ljudima, ako mi je Duh Sveti otvorio oči srca, onda idemo prepoznavati gdje trebamo mi pomoći. Kao što mi je jedna žena iz Njemačke rekla, kaže, imali smo prekrasnu molitvenu zajednicu, slavili smo Boga, pjevali smo, bilo nam je super, ja kažem, i što je bilo sa zajednicom, raspala se. Ja ih pitam, a što ste vi konkretno radili? Da li ste imali evangelizaciju? Da li ste druge poučavali u vjeri? Da li ste radili karitativne djela? Ne, mi smo slavili Boga. Da kažem, pa zato vas je Bog i raspršio, zato je Bog stavio ruku na tu zajednicu da vas ruku uništi, jer nije bilo nikakvog smisla od vas. Dar Duha Svetoga te tjera drugima, ne zatvarate tvoje sebično srce. Dođem u kućicu jednog siromaha za kojega smo saznali, kućica se ruši, krov od palminih grana, zidovi su onako neke ploče, cerada. Vjerujte mi, vi imate pse koji imaju pse u kući, imate pse u boljim uvjetima života, zbilja. I uđem ja u tu kućicu, leži nepokretan starac u mraku, morao sam uzeti bateriju od mobitela, da ga vidim gdje je, došao sam s mojim suradnicima i ja kažem, ne možemo ovoga čovjeka ostaviti ovako. Ležao je na slavnatom matracu, sad je slavnati taj matrac bio prljav od fekalija i urina, deka koji je imao na sebi bio bez odjeće, deka je bila isto sva urina, a nepokretan, ne može se maknuti sa kreveta. Ostavljen sam popas. Ja kažem, ne možemo ostaviti Isusa. Zato što Isus rekao, što god učiniste jednom od moje najmanje braće, mene učiniste. I potom ćemo biti suđeni. Bija bolestan, bija gladan, bija željan, bija bez kuće. Sve znate, Matej 25:40. Ja kažem, to je Isus. Ne možemo da
gotova staviti, moramo nešto napraviti. Zovem ja liječnicu koja je šefica naše bolnice, kažem, ajde molim te, možeš primiti jednog bolesnika u bolnicu, ja ću platiti i obroke tom bolesniku, i lijekove, sve što treba, jer nema ni dokumenta. Kaže, na večeras ne, a sutra može, zato što je ponedjeljak, večeras ga nema nitko primiti. Šta ću sad? I ja kažem, nešto se mora riješiti, ja od ovog čovjeka ne mogu otići. Ja sam mogu otići u župu, upaliti televizor, večerat, popiti se čašu vina i ići reći, ali moja savjest ne bi bila ok. Ne bi bio miran. I onda, čekam, znam nešto se mora riješiti, nešto će se dogoditi. I zove me za 15 minuta otprilike doktorica i kaže, našla sam liječnika, idi po njega u bolnicu i vodi bolesnika u bolnicu. I kad smo ga pospremili, oprali, ovukli, stavili infuziju, lijekove, sve pregledali, stavim ga u krevet, tamo zašuškam ga, poljubim u ruku, blagoslovio sam ga i kaže, sad mi Isuse idemo odmoriti. Sad mi idemo. I to je ono što ti Bog daje, jedan dar, a to je da u potrebiti novoga svijeta možeš prepoznati da te Božje oči gledaju, Isusove te oči gledaju. I to te nosi stalno. I Isus te gleda iz očiju potrebe te djece, mladi, odrasli. I evo sad gradimo jedan dom. Bio je jedan čovjek koji mi je govorio uvijek, Levica, kad ste vi govorili da ćete izgraditi dom, onda sam ja govorio, neće on skupiti te novce, nema šanse da on to skupi i tako dalje. I kaže, sad sam moram posramiti i reći, nisam vjerovao u vas, ali sad moram reći da ste uspjeli. A zašto sam uspio? Jer sve radimo uz Božju pomoć. Ja kažem, Bože, ovo nisu moja djeca, to su tvoja djeca. Ja ću raditi da ti šalju novce. I uspjeli smo dobiti jednu donaciju, veliku donaciju od Vlade Republike Hrvatske. Skupili smo i vašim prilozima i drugih župa isto tako jedan iznos, kada još treba za opremanje toga doma. Mi smo tamo naveli radi politike i tako dalje, 80 učenika može slobodno 120 učenika unutra stati, ali mi ne želimo pomoći učenicima da dođu do diplome. Mi želimo odgojiti ljude unutra. Dakle, za 25 godina imamo zdrave obitelji i malo po malo da mijenjamo svijet. I tu je moja ideja da ne samo da završe školu, nego da odgojimo ljude za budućnost. I zato, evo i sve vas potičem koji ćete nakon Svete mise i koji budete u prilici pomoći nam u tome, imate dolje na dnu crkve i štan sa nekim darovima iz Bolivije, magnetićima, ima bilježnica koje nosite ovako, jedan skromni dar možete dati. Isto tako daćemo vam kartice, vizit kartice da imate od kuće za uplatiti. Često puta su se ljudi ovako javljali u vrijeme korone i govorili su sve nam je dobro u životu, samo prigovaramo i kaže gledamo televiziju, siti smo, nismo gladni, idemo do frižidera da vidimo što imamo. I kad smo otvarali frižider, krajičkom oka smo vidjeli onaj magnetić iz Bolivije, od sramote smo zatvorili vrata frižidera, vratili se u sobu, u dnevni boravak i napravili smo donaciju putem računa. Koliko puta smo nezahvalni, znamo i možda ne znamo što imamo i ne mislimo na potrebe drugih. I zato kad budete primili kartice, ovo može biti jednim trajnim nalogom koji može biti 5 eura, 1 euro, 2 eura, a Gospodin će onda umnožiti koliko treba da dotekne svima. Ima nešto rakije, tu rakiju rade moji fratri u Dubrovniku, oni je pune, rade, peku, pune i naljepnice stavljaju za misije. Jedna boca te rakije mi je dajemo za 30 eura. Vi je možete kupiti bilo gdje vanje jeftinije, ali što je 30 eura? Jedan mjesec za jedno dijete za školovanje. Hranu, školovanje i sve što su potrebne. Znači nije vrijednost rakija jedan dar koji bi nositi kuće, a time pomažete školovanje djece u Boliviji. Prema tome, od srca vam hvala za sve vaše darove, ali znajte, mi činimo nešto za potrebite,
mi nismo ti koji drugome pomažu, nego sebi stvaramo mjesto na nebu. Nemojte misliti, ja za sebe, ja kažem, možda mi ne dajem neku donaciju, dao sam cijeloga sebe, cijeli svoj život. Ali nisam ja taj da ja činim velika djela i ne bi volio nikada sebe, nijedna škola zove po mojem imenu, nego ja sebi stvaram tim trudom i zalaganjem, stvaram si jedno mjesto na nebu. Pa kako je jedan otvorio, kaže, rekao čovjek, vrata raja otvorit će nam siromasi za koje smo mi se mučili, trpili i pomagali da dođu do jednoga dana po Bože kraljevstvo. Amen. Vjerujemo jednoga Boga.